Sudbonosno da, ovaj je par jučer izrekao na još za neke neotkrivenoj romantičnoj lokaciji za vjenčanja. Prvi put obred se održao u perivoju vodospreme Vidikovac na bulevardu. I tu sam se igrala ako mala i ono mjesto je bilo wow. I kako smo tražili izlazak matičara, onda smo htjeli da to bude baš ovdje. Sve potpisano što ona kaže, ali doslovno se gledali smo vrijeme do zadnjih šasa i ful smo sretni do toga. Ja. Obred na otvorenom nepredvidiv je zbog vremenskih neprilika, ali za one koji se ipak za to odluče, uživat će u mirnom ambijentu i pogledu na more. No na terasi između kolonade stupova nekada je bilo živo jer su se nedjeljom ovdje održavali koncerti. Nama je žao da je ta muzika utihnula i da se ovdje ništa ne događa. Ja se nadam da će se to vrlo brzo promijeniti. I prostor na uporabu ponuditi široj javnosti. Tko god želi može iskoristiti mogućnost koju ovo predivno mjesto pruža i zapravo vjerujem da će i vjenčanje pokazati puni potencijal ovog mjesta, dakle idealne pozornice za sve zanimljive događaje. Sušački vodovod u funkciji vodoopskrbe dijela rijeke i njezinoga zaleđa te ima tradiciju dugu 100 godina. U narednom razdoblju planira se urediti okoliš vodospreme na bulevardu kako bi se ukazalo na važnost vode. Upravo na ovom mjestu smo u proljeće i predstavili uporabni riječki suvenir riječku čašu i time nekako krenula ta priča o brendiranju riječke vode. A ujedno će se parkovna arhitektura iskoristiti za kulturna događanja i turističku prezentaciju, pa će sve zajedno biti spoj ugodnog i korisnog.